Magics. Dobrodošli na fantastični planet Magics, gdje djevojke iz cijeloga svemira dolaze otkriti sve njegove tajne. Upravo ovdje, u renomiranoj Alfija školi, mlade vile uče i usavršavaju svoje moći. Predavanje o magičnim napitcima, biotransformaciji i magičnoj fizici jedna su od mnogih koje se ovdje nude. Alfiju školu vodi cijenjena ravnateljica Faragonda. Samo par kilometara dalje nalazi se zloglasna Cloud Tower škola za vještice koju vodi ravnateljica Griffin. U ovoj školi možete naučiti sve o zlobnim čarolijama i okrutnim ulicima. Ako misliš da si draga i dobronamjerna djevojka koja bi zablistala sa vilinskim krilima na leđima, onda je Alfija prava škola za tebe. Ali ako su ti draži kipući kotlovi i vještića odjeća, onda brzo u Cloud Tower poletit ću metlu i šiljati šešir. Vratimo se u prijenos uživo u Alfiji.